Postali smo i prepoznatljivi po doduše monokulturi turizma, ali jesmo prepoznatljivi po tome u Europi i svijetu. Međutim, ono što ovih 30 godina nijedna vlada nije napravila, nije stvorila ovu zemlju zemljom za ljude. Nije stvorila ovu zemlju zemljom kvalitete života. Dakle, ono što nismo uspjeli do sada osigurati je kvalitetan život, pravedno i egalitarno društvo i nismo stvorili institucije tako da budu krojene po mjeri potreba naših građana, a ne da budu samo sebi svrhu. Još gore, u ovih 30 godina stranka koja je prevalentno na vlasti, dakle HDZ, uspjela je uništiti ono što je temelj svakog društva i svake uspješne ekonomije, a to je povjerenje. Povjerenje sami u sebe, povjerenje u druge, u naše bližnje i na kraju povjerenje u institucije, u državnu, u pravosudnu vlast. Zemlja, nijedna zemlja, nijedno društvo, nijedna obitelj na kraju krajeva bez povjerenja ne može uspješno funkcionirati. I to je naša osnovna motivacija. Da vraćamo povjerenje i da vraćamo sami sebi samopouzdanje. Da zaista možemo biti i svako od nas i ova zemlja ukupno bolja verzija sebe. Dakle, u ovih 30 godina stvoren je jedan nakaradni sistem zarobljene države. Države zarobljene u interesima jedne stranačke klike koja doživljava i ovu zemlju i njene resurse i njene ljude kao svoj feud. Kao feud kojim raspolaže na osnovu političkog mandata. I to je ono što moramo zaustaviti.